A splitsko-dalmatinski župan Ante Sanader upriličio je primanje za Hansa Petera Annena, veleposlanika Savezne Republike Njemačke u Republici Hrvatskoj. Dvogodišnja suradnja je urodila plodom konferencijom koju smo imali prošle godine u svibnju gdje se razgovaralo o gospodarskoj i znanstvenoj suradnji. Tim riječima je primanje otvorio župan Ante Sanader. Istaknuo je kako je posebno važno potpisivanje ugovora s njemačkim Fraunhofer institutom koji nudi mogućnost ponajprije znanstvene suradnje. Splitsko-dalmatinska županija je s njemačkim veleposlanstvom najviše i najbolje surađivala, a župan se nada kako će se ta suradnja i u buduće razvijati. Njemačka je posebno važno jer Hrvatska uskoro ulazi u Europsku uniju. Tu ćemo pokušati naći kontakt što se tiče što bolje iskoristivosti novca iz fondova, no Hrvatskoj je za sad najvažniji gospodarski oporavak i nove investicije. Pa vi znate da smo sa Njemcima napravili velike stvari od konferencije koja je bila u prošloj godini kad smo organizirali zajedno sa njemačkim znanstvenicima i gospodarstvenicima veliku konferenciju ovdje, a koja je rezultirala i potpisom ugovora Fraunhofer instituta koji je najjači njemački, a i svjetski institut, potpis ugovora sa našim sveučilištem koji je svojim potpisom definirao znači suradnju našeg sveučilišta i tog instituta na način da naši studenti odlaze gore da uče, da pokušamo privući projekte na kojim bi zajedno radili mi i njemački partner, a kao i njihova ulaganja u naš znanstveno-tehnologijski park. Njemački veleposlanik Hans Peter Annen podsjetio je kako je Njemačka pokrenula proces ratifikacije Hrvatske. Cijeli postupak se pažljivo priprema, a u tom procesu veleposlanstvo ima savjetodavno informativnu ulogu. Potencijali suradnje između Hrvatske i Njemačke su daleko od iscrpljenja. Istaknuo je veleposlanik i naglasio podatak kako je Hrvatska prošle godine imala 2 milijuna njemačkih turista na Jadranu. Udio investicija je također zadovoljavajući s obzirom da trgovinska razmjena iznosi 3 milijarde. Hrvatska će postati dijelom Europske unije skoro i sama ta činjenica će zapravo unaprijediti naše odnose i mi ćemo zajedno biti partneri u sklopu Europske unije. Predsjednik Županijske skupštine Petroslav Sapunar kazao je kako ulazak u Europsku uniju donosi nova pravila ponašanja, novu paradigmu u realizaciji projekata i ostaje se nadati kako ćemo to spremno dočekati, a računamo i na pomoć Njemačke. Veleposlanik je za kraj poručio kako postoje zainteresirani investitori koji se raspituju za ulaganje u Hrvatsku, a župan Sanader nije propustio istaknuti pogodnosti koje županija nudi novim investitorima i preko veleposlanika je pozvao sve zainteresirane Njemce da ulažu u Splitsko-dalmatinsku županiju.